Večeras u Dnevniku donosimo. U Jaškovu održan reli za najmlađe u organizaciji autokluba Četiri rijeke. Tradicionalni turnir Green Ball u Dugoj Resi okupio velik broj zaljubljenika u košarku. Rukometaši Dubovca Gaze na domaćem terenu poraženi od ekipe Maksimir Pastele. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Jučer se u Draganiću na 26. kilometru autoceste dogodila prometna nesreća. Osobnim vozilom sisačkih registarskih oznaka upravljao je 38-godišnjak i kretao se iz smjera Karlovca u smjeru Jastrebarskog. Zbog neprilagođene brzine prednjim dijelom vozila udario je u stražnji kraj osobnog vozila zagrebačkih oznaka kojim je ispred njega upravljao 76-godišnjak, a koji je smanjivao brzinu kretanja jer je kolona ispred njega usporila. Od siline udarca njegovo vozilo udarilo je u vozilo ispred, a ono u još jedno vozilo ispred. U autu zagrebačkih oznaka teško je ozlijeđena 69-godišnja putnica, a protiv 38-godišnjeg vozača slijedi kaznena prijava nadležnom državnom odvjetništvu. Broj migranata u Slunju raste iz dana u dan. Stanovnici su u strahu za svoje zdravlje, ali i živote, te živote svoje djece. Nekoliko je zabilježenih slučajeva svraba koji je ljudima prenesen, pretpostavlja se sa zaražene odjeće koju ova grupa ostavlja na raznim mjestima. Članovi Domovinskog pokreta Karlovačke županije pridružili su se građanima Slunja na mirnom prosvjedu kako bi im pružili svoju podršku. Nalazimo se danas ovdje u Slunju ispred županijske organizacije Domovinskog pokreta. Došli smo ovdje kako bi pomogli lokalnom stanovništvu i probali ih razumjeti i ukazali na problematiku s kojom se nalaze posljednjih dana vezanu uz migrantsku krizu koja je zadesila ovaj kraj. Moram napomenuti da ovo nije politički skup, nego smo isključivo došli dati podršku ovim ljudima. Vidimo da se ljudi nalaze u vrlo teškoj situaciji koja ih je zadnje vrijeme zadesila. Ljudi ukazuju učestalo na problematiku. Vidimo da se ne pomiče puno sa mjesta rješavanje te krize. Stoga želja nam je da ukažemo na to i da damo podršku ovim ljudima, da shvate da brinemo o njima, da smo uz njih i na bilo koji način pomognemo i ukažemo vladajućoj strukturi kako i što bi trebalo napraviti i pomognemo u rješavanju ove situacije. Sutra svi hrvatski osnovnoškolci i srednjoškolci kreću u nove radne pobjede, a početak škole najstresniji je svakako mališanima koji kreću u prve razrede. Ne treba zaboraviti da početkom rujna brojna dječica kreću i u jaslice ili vrtić, te se prvi put susreću s odvajanjem od roditelja i bliskih osoba. Dolaze u novu sredinu i među nove, uglavnom potpuno nepoznate ljude. Izazovno je to razdoblje za djecu, ali i za roditelje i odgojitelje. Često se kod djeteta javlja otpor, što je sasvim prirodno, a vrijeme prilagodbe protegne se u prosjeku i na 2 mjeseca, kažu stručnjaci. To je zapravo cijeli proces i ne događa se preko noći. Djetetu treba pružiti utjehu, stvoriti pozitivnu sliku o vrtiću, određenu rutinu i uspostaviti dobar odnos s odgojiteljima. Jako je važno i pozdraviti dijete pri ostavljanju u vrtiću, a ne odlaziti tajno kako to često znamo raditi. U Karlovcu je održan 15. nacionalni susret udomiteljskih obitelji Udomiteljstvo u srcu. Teme su bile očuvanje mentalnog zdravlja udomitelja u svrhu prevencije sagorijevanja i osiguravanja najvišeg standarda kvalitete brige o djeci. Prevencija vršnjačkog nasilja nad djecom iz udomiteljskih obitelji također je bila jedna važna tema. A osim toga, program je uključivao i prikazivanje dokumentarnog filma o odrastanju u sustavu alternativne skrbi, posjet Nikola Tesla Experience centru i slatkovodnom akvariju Aquatica.
Vrlo je impozantan broj djece i mladih i udomitelja te ostalih dionika koji dolaze u nekakav doticaj sa udomljenom djecom se ovdje okupio, predstavnika lokalne zajednice, pravobraniteljice za djecu, predstavnika ministarstva, ureda za demografiju i udruga koje surađuju sa Forumom za kvalitetno udomiteljstvo djece. Ovo je znači 15. susret i na njemu je prisutno ukupno gotovo 400 udomitelja i djece. Na našem prvom susretu koji smo organizirali bilo je prisutno svega 20 udomitelja. Jutros nam je jedan zabrinuti građanin poslao nekoliko fotografija s groblja na Dubovcu uz naslov koji itekako dobro opisuje trenutno stanje stvari. Vojno groblje na Dubovcu na putu da postane Karlovačka džungla. Trava čini se nije pokošena tjednima, židovsko groblje jedva da se vidi, a tabla je pod travom. Postavlja se pitanje zašto se dopušta takav nemar i tko treba snositi odgovornost. Uz mnoge aktivnosti za odrasle i više od 100 vrsti štrudle u Jaškovu, najzanimljivije su ipak mnogobrojne aktivnosti za djecu, među kojima je i dječji reli u organizaciji autokluba 4 rijeke. Više informacija ima naša Dora Gornik. Već drugu godinu zaredom autoklub 4 rijeke organizira Reli Kids Corner na Štrudla Festu u Jaškovu. S obzirom na to da je u cijeloj Hrvatskoj zbog popularnog VRC-a porastao interes za praćenjem relija, sve više djece sudjeluje na ovakvim zanimljivim sportskim manifestacijama. Ovo je već druga godina da smo ovdje na Štrudla Festu i interes je velik. Što se tiče i dečki i cura, tako da... Koliko je njima zapravo ovako zanimljivo proći ovu kratku stazicu i kako je zapravo došlo do same ideje? Pa, do ideje je došlo, pošto je zadnje godina, evo taj reli i autosport ovoga u Hrvatskoj se razvija i zahvaljujući VRC-u, tako da je normalni interes veći i ovoga, normalno, djeca misle da su to prava motorna vozila. Ovi odlični vozači i vozačice natjecali su se za pehare i medalje u kategorijama djevojčica i dječaka, ali i svi sudionici dobili su pokoj i bombon kao utješnu nagradu. Osim vrlo zabavnih vožnji dječjeg relija, najmlađi su posjetitelji na štandovima mogli razgledati i mnoge aktivnosti. Na jednom štandu sakrio se i klub radioamatera Ozalj. I tu možete isto vidjeti amaterska radiogonimetrija, to je neka vrsta spoja sporta i tehnike gdje se većinom sudjeluju djeca, radi se o tome da se traže skriveni odašiljači po šumi. Ne. Ovdje je čisto prezentacijski na malom terenu. Ne. Program za djecu uistinu je bogat na ovogodišnjem Štrudla Festu u Jaškovu. Uz već spomenute aktivnosti djeci je bio dostupan i zabavni park, ali i prostor za igru i zabavu. Radionica je bilo i za njih, a naravno za svakoga tu se ponašla i poneka štrudla. Sport je na prostoru Karlovačke županije standardan način zabave i druženja. U posljednjih nekoliko godina karlovačka košarka doživljava ponovni rast, te su turniri sve učestaliji dio programa sportskih manifestacija. Već nekoliko godina zaredom održava se turnir Green Ball u Dugoj Resi, a više detalja ima naravno naša ekipa. Udruga za mlade Agora od svog osnutka pred nekoliko godina organizira događaje putem kojih mlađe generacije potiče na stvaranje zdravih životnih navika. Jedna od manifestacija koja ih je stavila na mapu je famozni Green Ball, košarkaški turnir koji se odvija na kraju ljeta. Turnir funkcionira putem pravila 3x3 košarke. Igra se na jedan koš te je u ekipu dopušteno prijaviti do 5 igrača. Više o turniru priča nam je jedan od organizatora, Roman Grobenski. Sam događaj, sama organizacija događaja je na čisto volonterskoj bazi. Prijave su pustili pre neka 4 tjedna, skupili 9 ekipa, trebala je biti 10, ali evo, jedna se ekipa razbolila. Što još da kažem, događaj nam je vrlo bitan ovdje u Dugoj Resi jer zapravo baš nema toliko haklova u samoj Dugoj Resi, naravno svi znamo za ljetnu ligu, ali one u Karlovcu. Lokacija Green Balla jedan je mamac za ljubitelje košarke. Rijetko dolaze prilike za bavljanje kopnenim natjecateljskim sportom na samo nekoliko desetaka metara udaljenosti od rijeke, ali to je određena vrsta gušta koja mami košarkaše. Roman nam je više rekao i o posebnosti Green Balla. Doduše, do sada smo bili besplatni za sudjelovanje, ove godine je tu neka
simbolična kotizacija, ali trudimo se uvijek ponuditi igračima ono sve što im je potrebno, tako da smo ove godine pripremili neke male poklon pakete, naravno tu je okrepa, dakle hrana i piće. Sportska događanja imaju bitnu ulogu u društvenom životu. Osim užitka koje Green Ball stvara svojim gledateljima, on potiče razvoj sporta, pri tome stvarajući zdravu atmosferu koja mlade usmjerava na kvalitetan životni put. Više nam je o važnosti sportskih manifestacija pričao Josip Ivetić, predsjednik Društva za sport i rekreaciju Footloose, koji je pomogao u organizaciji događaja. Pa mislim da ovo znači puno, zato jer doći će dosta dobrih ekipa, doći će dosta dobrih igrača koji igraju na taj, mislim da je taj, to je sport i u porastu, i doći će dosta dobrih igrača gdje će naša djeca moći vidjeti da je taj sport ovoga, kako bi to rekao, da je sport u porastu. Znači, u biti treba se baviti sportom. Znači, mi, cilj naše udruge je da mi odvučemo djecu od mobitela, od tableta, od laptopa, od svega toga. Mislim da je ovo jedan veliki korak u tom smjeru, jel tako? Svim prijavljenima osigurana je okrepa i poklon paket. Oni najbolji zavrijedili su i novčane nagrade. Nakon što su u petak snage odmjerili rukometaši Hrvatskog rukometnog kluba Karlovac sa svojim kolegama iz slovenskog kluba Krka iz Novog Mesta, došao je red na rukometni klub Dubovac Gaza. U Karlovcu su dočekani rukometaši Maksimir Pastele. U svojoj drugoj pripremnoj utakmici rukometaši Dubovac Gaza poraženi su od prvoligaša iz prve lige Sjever Maksimir Pastele. U gustoj utakmici punoj napetosti i borbe, gosti su na kraju slavili sa 2 gola razlike rezultatom 34:32. Tijek utakmice bio je neizvjestan od samog početka. Vodstva su se mijenjala, te čak kada je izgledalo kako će se gosti iz Zagreba odvojiti, domaćini nisu dopuštali da dođe do toga. Pred kraj utakmice rezultat je varirao od 1 pa do 3-4 gola razlike, ali izabranici Dragomira Požege ipak do kraja nisu uspjeli uhvatiti priključak i dovesti rezultat u egal. Više o utakmici rekao nam je pomoćni trener gostujuće momčadi Toni Osić. Rezultatom smo zadovoljni, samo kretanje rezultata je bilo tako da su domaćini igrali jako dobro, nisu dozvolili da se mi odvojimo. Ne znam da li su u punom sastavu, mi također isto danas nismo bili u punom sastavu, međutim sami tijek priprema nas tjera dalje. Čeka nas utakmica kupa sa Rudarom, tako da nadamo se da ćemo uspjeti iz ove utakmice izvući ono što nije bilo dobro i da ćemo izvući pouke za ono što nam slijedi. Osić se osvrnuo i pristupa te kako je zadovoljan onim viđenim od svoje momčadi u Karlovcu. Pa naša momčad je mlada, dečki su karakterni i izvukli su uvijek na kraju, daju sve od sebe, trener dobro rotira, tako da zadovoljni smo. O pristupu Karlovčana priča nam je trener rukometnog kluba Dubovac Gaze, Dragomir Požega. Kako on ističe, zadovoljan je mentalitetom svojih rukometaša, te primarni cilj nije bio ostvariti rezultat, već pružiti svima priliku da se dokažu. Pa, bilo je sasvim solidno, igrali smo protiv prve ligaša sa sjevera, koja je ipak puno jača nego naša liga. Oni su inače u vrhu i mislim da smo solidno odigrali utakmicu. Mislim da još uvijek smo pokušavali rotirati da igraju svi, nisam išao na rezultat, išao sam na to da svi odigraju nešto. Iako je Požega zadovoljan viđenim, smatra kako ipak unutar momčadi treba promijeniti dosta stvari. Podsjećamo, u prvoj pripremnoj utakmici igrači trenera Požege slavili su u školskoj dvorani Grabrik protiv gosti iz Zaprešića minimalnim rezultatom 28:27. Tada se kao problem pokazalo popuštanje noge sa gasa, ali na kraju je ipak ostvaren pozitivan rezultat. Ja jako puno ima još stvari, vidim, danas sam vidio da imam dosta još stvari koje moramo pokušati ispraviti. Nadam se da hoćemo mjesec dana, imamo još dosta posla. U oči nove sezone ima puno razloga za optimizam, tako da momcima želimo puno uspjeha u novom rangu. Dubovac Gaza sezonu otvara kod kuće protiv Zameta, te je primarni cilj kluba ostanak u prvoj ligi Jug. Sportsku subotu zaključili su nogometaši nogometnog kluba Karlovac 1919. Kod kuće su dočekali Jadran Luka Ploče, te su napetu utakmicu punu prilika završili podjelom bodova. Pregled utakmice donosi Tin Mateša. U trećem kolu trećeg ranga hrvatskog nogometa nogometaši NK Karlovca 1919 remizirali su protiv Jadrana Luka Ploče.
Gosti su inače ušli u sezonu bez poraza, dok je Karlovac nakon poraza protiv Trnja ostao na 3 boda. Plavo-bijeli poveli su već u 14. minuti golom Matijaža. Karlovac u prvom dijelu imao još prilika koje nažalost nije uspio realizirati, a kako smo se bližili kraju prvog poluvremena, gosti iz Ploča su sve više pritiskali domaćine na svoju polovicu. Gosti su nastavili tempo sa kraja prvog poluvremena te su izjednačili golom Medića u 55. minuti. Valja istaknuti kako je tijekom utakmice bilo dosta spornih situacija, a ona najspornija dogodila se u 83. minuti pred golom gostiju kada je 11-jerac skrivio Raguš. Kao kaznu za to zavrijedio je isključenje, a paradski je udarac sa bijele točke pretvorio u zgoditak. Ipak, gosti ponovno ravnaju rezultat u 89. minuti pogotkom Galića, te utakmica završava rezultatom 2:2. Smatram da mi to moramo i možemo mirnije odigrati. Imamo 101-0, imamo 102-1 igrača više, međutim, da li će neko složiti sa mnom ili ne, to je to. Ono što prošle godine sam ja vidio, a nije protiv ni kažnjavo, sada kažnjava, i to je to. Jednostavno, previše grešaka radimo, mi smo od prošle godine dobili 12 golova, ove godine smo u 3 utakmice dobili 7. Tako da, stvar je jasna. Puno više kvalitete, puno je sve brže, mi nismo znali to. Prvi, ne mogu ja ništa reći, reakcija dobra, imali smo taj put, poteškoća s tim ritmom, ali ja nisam nezadovoljan sa rezultatom, normalno. Na ovaj način dobiti drugi gol, normalno da sam žalostan, šta da vam kažem. Trener Pamić ističe kako je zadovoljan pristupom dečkiju, ali smatra kako je utakmica ipak izgubljena putem individualnih grešaka. Gledajte, mi smo ušli u jedan ritam, prošle godine najdalje gostovanje nam je bilo Sisak. Mi smo sada putovali u srijedu, utorak igrali utakmicu sa 20 minuta, vratili se, a ovi znamo da i Bunoza i Pamić i Zavalić i nisu ovaj tjedan trenirali Matijaš, tako da sam ja s tog aspekta zadovoljan. Međutim, šta, ovo su individualne stvari, ja ne znam. Znači, mi smo dobili danas gol iz auta je tako, i drugo čista lopta Bunoz, ok, Šteko, pa ne može uvijek biti ni Šteko, znači Bunoz ima 36 godina, to mora riješiti, 2-1 je za nas, na vrlo jednostavan način, doviđenja, hvala lijepa, nemamo tu šta previše filozofirati, ok, dobili smo gol, ovaj ga nije znao ispraviti njegovu grešku i to je to. Karlovac u četvrtom kolu igra svoju prvu gostujuću utakmicu na drugom najvećem hrvatskom otoku protiv NK Krka. U sljedećih nekoliko minuta pogledajte što je obilježilo tjedan iza nas. Budi sretan, budi zdrav, vrijedan je Erasmus Plus projekt u kojem su sudjelovali učenici Karlovačke medicinske škole. Projekt je obuhvaćao dvotjedno obavljanje stručne prakse u Sloveniji u Centru slepih, slabovidnih i starejših osoba Škofja Loka. Tamo su naši mladi medicinari formalno i neformalno učili, jačali kompetencije, poboljšavali komunikacijske vještine te participirali u stvaranju uključivog, ravnopravnog, etičnog i empatičnog društva. Po prvi put je medicinska škola u ovakvom projektu i na to smo baš onako ponosni jer smo se usudili i to u uvjetima koji baš nisu nekako bili naklonjeni nama iz razloga što je sada medicinska škola u rekonstrukciji i što smo zapravo već od drugog polugodišta raseljeni na dvije lokacije. Ipak uspjeli smo sve napraviti kako treba i onako kako smo zacrtali u našim planovima, a to je da smo otišli u Škofju Loku i da smo tamo obavili stručnu praksu u Centru slijepih, slabovidnih i starijih osoba. A učenici su bili onako malo, to im je prvi projekt, pa su se prvi put suočili sa tim projektnim obavezama. Znači, kad su potpisali ugovor, onda su morali prisustvovati svim pripremama. Pripreme su bile jezične, kulturološke i radilo se o ekološkim pripremama, znači očuvanje okoliša i zbrinjavanje otpada, odnosno razvrstavanje i zbrinjavanje otpada. Svi su sudjelovali, bilo ih je 24, ali su onda poslije toga u dvije grupe odlazili u Škofju Loku. Nova školska godina kuca na vrata. U osnovnim školama kojima je osnivač grad Karlovac sve već spremno za početak, a koji su noviteti saznajte u prilogu Petre Tuškan.
Inače u naše škole u ponedjeljak krenut će 3646 učenika. Kada sam rekla naše škole, mislila sam na škole kojima je grad Karlovac osnivač, dakle škole na području grada Karlovca. Samo jedan razredni odjel je za sljedeću godinu manje, ali sasvim sigurno vjerujemo da ćemo ići ovom trendu povećanja upisa naših prvašića. U tijeku je i procedura vezana za pomoćnike u nastavi, tako da se ona djeca s teškoćama i njihovi roditelji ne moraju brinuti, jer pomoćnici u nastavi, kao što su bili do sada, bit će zajedno s njima od samog početka školske godine. Od većih projekata mi smo trenutno u projektiranju osnovne škole Luščić, odnosno osnovne škole u vojarni Luščić. Mi smo od države dobili nekih 14 milijuna kuna. Za taj dio osigurali smo i kreditna sredstva i ja vjerujem da ćemo mi, očekujem do kraja ove godine, imati tamo i građevinsku dozvolu i krenuti s radovima. Ta škola, odnosno izgradnja te škole u bivšoj vojarni je ključna da bi osnovna škola Grabrik i osnovna škola Dubovac prešle u jednu smjenu. Naravno da je uvijek se otvoreno pitanje roka završetka. Nacionalni plan otpornosti i oporavka se mora završiti do kraja 2026. godine. Tako da bi onda i ovaj projekt bio vezan uz taj rok. Na gradilištu uz gradsku toplanu prezentirano je operativno stanje radova i napredak projekta revitalizacija vrelovodne mreže u gradu Karlovcu. Radovi su u završnoj fazi, a planira se da novi sustav bude u funkciji prije početka ogrjevne sezone. To je kao prilike kao kad maratonci trče maraton i onda ona dolaze pred cilj i pred onaj stadion, jel? U kome otrče onaj završni krug. Tako smo mi sada otprilike od 15.700 metara, koliko je otprilike ugovoreno, sada smo preko 15.000 metara odradili, još tih nekakvih 650 metara i mi ćemo moći početi ogrjevnu sezonu. Projekt Zaželi za općinu Generalski stol na svom je kraju. Rezultat je zapošljavanje 10 žena koje su pripadnice ciljane skupine, te je uz to osigurano 360 paketa osnovnih higijenskih potrepština za 60 korisnika. Više o projektu zna Tin Mateša. Dakle, proveli smo ukupno treću fazu projekta u ukupnom trajanju od 6 mjeseci, koja je započeta ranije u ožujku ove godine. Cilj samog projekta bio je pristup zapošljavanju i tržištu rada ženama pripadnicama ranjivih skupina, poticanje socijalne uključenosti i poboljšanje kvalitete života krajnjih korisnika. Dakle, u ovih 6 mjeseci zaposlili smo 10 žena s područja općine Generalski stol, koje su u ovom periodu brinule o starijim osobama i osobama koje su u nepovoljnom položaju. Na taj način smatramo da je unaprijeđen radni potencijal žena te da je smanjena nezaposlenost na području naše općine. U projekt su ukupno bila uključena 62 krajnja korisnika koja su ispunjavali sve potrebne uvjete za prihvat u projekt. Također korisnicima smo omogućili mjesečne pakete higijenskih potrepština koji su im bili podijeljeni svaki mjesec od strane naših zaposlenica. Ovim projektom povećali smo kvalitetu života krajnjim korisnicima, smanjili socijalnu isključenost i preventirali institucionalizaciju. Pretežno sunčano, razmjerno vjetrovito i danju malo svježije. Povremeno više oblaka bit će uglavnom u gorskim krajevima gdje može pasti malo kiše. Puhaće umjeren do jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar, a na Jadranu jaka bura s olujnim udarima, na sjevernom i srednjem dijelu gdje god i orkanskim. Najniža temperatura zraka od 10 do 15, na moru između 18 i 22 stupnja. Najviša dnevna od 21 do 25, na obali i otocima između 26 i 29 stupnjeva. Pojačan promet očekuje se na autocestama i cestama u smjeru mora i unutrašnjosti, na Zagrebačkoj i Riječkoj obilaznici, Krku i Krčkom mostu, na cestama u priobalju, Jadranskoj magistrali, u trajektnim lukama i pristaništima te na pojedinim graničnim prijelazima. Na pojedinim dionicama autocesta, posebice u zonama odmorišta, tunela i naplata, mogući su povremeni zastoji. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.